Ja bih volio da ovdje kažem samo još jednu stvar po pitanju izlaska žene iz kuće i miješanja na neki način sa muškarcima na radnom mjestu, u javnom prijevozu, na trgovima, na čarši i tako dalje. Izuzetno bitno, braćo i sestre, a posebno mladim ljudima govori, posebno mladićima i djevojkama koji planiraju svoj život, koji žele da dočekaju brak u kojem će samo ako boda sreća da ih čeka, koji žele da žive u braku u kojem će, koji mi neće biti džehennem, nego koji će biti džennet još na dunjalku. Džennet prije dženneta može da ti bude tvoj brak. Ukoliko budeš vodio računa o tome da bereket iz tog braka ne izgubiš. Kako ispravno se odnositi prema fenomenu miješanja muškaraca i žena u današnjem vremenu, kada su toliko poslovnih relacija uspostavljeno, kada je toliko javnog prijevoza, kada je toliko otvorene komunikacije preko interneta, preko društvenih mreža i tako dalje. Tri pravila, braćo i sestre, kojima bih volio da uvijek razmišljaju, pogotovo mladići i djevojke. Prva stvar, budi svjestan Allaha dželešanu. U relaciji sa kolegicom, sa prijateljicom, sa poznanicom, sa nepoznatom osobom, budi svjestan Allaha dželešanu. I budi svjesna Allaha dželešanu. To je stvar tvoga srca. To je stvar čovjekovog imana. Kad si svjestan Allaha, Allah će te čuvati. Jer znate šta je svijest o Allahu? Evo ubrzo nam ako Bogda dolazi Ramazan, koji je mjesec bogobojaznosti, mjesec svijesti o gospodaru. Svijest o Allahu dželešanuhu dolazi od arapske riječi veqa, vikaje. A vikaje, dakle takvaluk ili vikaje, tu znači zaštita. Kad kažemo ittekullahe, budite Allaha svjesni, to doslovno znači zaštitite se Allahom. Zaštiti se Allahom. Allahovim imenom se zaštiti. U predbračnim vezama se Allahom zaštiti. U braku se Allahom zaštiti. Na poslu se Allahom zaštiti. U javnom prijevozu, na društvenim mrežama Allahom se zaštiti. Kako se insan štiti Allahom tako što ga bude svjestan u svakoj svojoj životnoj situaciji? Ima jedna predaja, odnosno priča koja se navodi da je neki čovjek zavodio, neki beduin zavodio neku ženu u pustinji i kaže on njoj, vidiš, sada možemo da budemo sami ti i ja. Kaže, niko nas ne vidi, kaže, osim zvijezda. Samo nas, kaže, zvijezde vide. A ona svjesna Allaha bila i nije htjela grije da učini. I ona kaže, a gdje je onaj koji zvijezdama sjaj daje? Ovo samo srce koje Allaha svjesno može da zna. Zato prvi korak, budi svjestan Allaha. Drugi korak, u relacijama između muškaraca i žena, poslovnim i drugim relacijama, koje su danas, nažalost, toliko raširene da je teško i granicu da nađemo, jeste poslanikov, alejhi salatu vesselam, hadis i pravilo, nema osamljivanja. Mladići, djevojke, nema osamljivanja. Jer Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, tamo gdje je dvoje samo, šeitan je treći. Ima to ni subhanallah koji su negativni prema islamu, pa sam čitao jednu studiju, odnosno na jednom forumu i razgovaraju, kaže, pa eto, ako je šeitan sa njima treći, onda znači da nisu sami i smijavaju se sa govorom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem, ovo govori mladićima i djevojkama iz svoga ummeta, zato što ih voli. Zato što im dobro želi. Zato što mu je stalo da idu pravim putem. Zato što mu je stalo da mladići i djevojke uđu sutra u brak čisti, neuprljani, neukaljani. Jer ima ljudi i mi znamo u našem društvu koji su zbog jednog grijeha u mladosti, sljedeći 15, 20, 30, 50 godina živjeli sa vatrom u svojim prsima. Zbog jednog grijeha možda, zbog jednog trenutka strasti. I zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, nema osamljivanja. To je pravilo. Nema osamljivanja muškarac i žena koja mu je nepoznata. Ako je poslovna relacija, ako mora da se i završi nešto, neka ostavi otvorena vrata, neka pozove nekog od kolega, kolegica, neka se ne dovodi u poziciju da šeitan uđe između dvije osobe. Iako može biti u potpunosti čisti, naravno, mi uvijek imamo lijepo mišljenje o onima s kojima živimo i s kojima radimo. Kur'an nas tome uči. I treće pravilo vezano za relacije, miješanje muškaraca i žena, jeste da uvijek znamo za tačne granice i dokle čovjek može da ide u toj komunikaciji, poslovnoj komunikaciji. U toj komunikaciji, pa čak preko interneta, kada mladić poznaje djevojku, djevojka traži mladića. Mora se znati granica tu. Dokle ta granica ide? Ta granica, dakle, u šali granica postoji. U ozbiljnosti granica postoji. U
pitanjima o kojima, koja život znači, sutra i tu granica postoji. I tu vjernik koji poštuje sebe i vjernica koja poštuje sebe, on će znat tu da granicu odrede. Ozbiljan čovjek i ozbiljna žena znaju odrediti granice u toj komunikaciji koja je neophodna i u poznavanju za brak i sutra u poslovnoj relaciji, u tom miješanju muškaraca i žena koje na neki način danas toliko prisutno da su mnogi zanemarili ove faktore. Zato vas zaista molim, braćo i sestre, mladići, djevojke, čuvajmo svoja srca. Pogotovo mladići, djevojke, budi svjestan Allaha. Ne puštaj šetana da dođe, da djeluje, da bude treći tamo gdje se dvoje osami šetane treći i imaj granice. Što bude tvoja granica imana, da kažem, ozbiljnosti veća, što tvoj iman bude veći i jači, tvoja će granica ozbiljnosti biti veća. Jer imate na radnim mjestima žena koje uopšte ne komuniciraju sa muškarcima, a imate oni koje se ne stide ni glasno smijati, koje se ne stide ni ukrase svoje pokazivati, koje se ne stide u neke teme koje ne priliče ženama da uđu, a o tome da govori. To je ono što je Rasulullah osudio.